naopako jeboga ti, ova vamo, ova vamo, to ti je lijeva. Tako je, brate, ova državna u sredinu, partijska desno, republička ovamo lijevo, molim. Nije to, to ti je desno, jebem te u glavu, vamo dođi. A vidim, manica, momka, obrnuto hajvanu jedna, koja ti je desna, znaš? A, hajvana, bože, dragi, šta je ovo? Pa gdje ću sad? Uvodi je, ne hoćeš toga, joj njenog.